Hvala lijepo poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora. Pitanje za gospodina ministra Hajdaš Dončića. Gospodine ministre, prije nekoliko dana vrlo ste ružno javno napali Zavod za statistiku optuživši ga za šlampavost i nekompetenciju. Razlog za taj neobičan, ali po mojem mišljenju i nepromišljen čin jest vaše uvjerenje da je Zavod krivo obračunao visinu proračunskog deficita, uključivši u njega i jamstva Vlade Republike Hrvatske za zračnu luku u Zagrebu. U odgovoru kolegi Matušiću neizravno je to podržao i predsjednik Vlade Milanović spominjući ponovo deficit od 12,5 milijardi kuna. Čelni čovjek Zavoda odgovorio vam je da je Zavod radio po propisima i da se nikakva pogreška u metodologiji nije dogodila. Složit ćete se vjerojatno sa mnom da ta rasprava ostavlja vrlo ružnu sliku o funkcioniranju važnih državnih institucija, te vas molim za sljedeći odgovor. Smatrate li da ste postupili ispravno i jeste li svojim napadom na Zavod za statistiku ozbiljno ugrozili njegovu vjerodostojnost kao jedne od ključnih institucija u našem odnosu prema Europskoj uniji? Budući da jamstvo za zračnu luku ne smatrate dijelom deficita, koji je onda prema vama stvarni deficit i po kojoj metodologiji obračunavate deficit? I zanima me na kraju, s obzirom na ovu polemiku koju ste imali, a da biste obranili svoju vjerodostojnost, jeste li spremni hrvatskoj javnosti dati na uvid cjelokupnu dokumentaciju o uvjetima davanja u koncesiju Zračne luke Zagreb? Evo i odgovora ministre Siniše Hajdaš Dončića. Dakle, kao što znate, cijenjeni saborski zastupniče, da je cjelokupna dokumentacija objavljena u istom trenutku kada je koncesijski ugovor potpisan, to znači u prosincu 2013. godine ne samo na web stranicama ministarstva, nego i ondašnjoj Agenciji za javno-privatno partnerstvo. Još jednom naglašavam, evo tu je i kolega ministar financija, da država nije izdala nikakvo jamstvo, dakle, za Zračnu luku Zagreb. Dakle, nema jamstva Ministarstva financija. A da li ja mogu komentirati birokrate iz Državnog zavoda za statistiku i Eurostata? Mogu. Zato jer guidelines ili manuals ili, da tako kažemo, upute o načinu klasifikacije javno-privatnog partnerstva ili koncesije su vrlo rastezljive. Dakle, mogu se tumačiti ovako i onako. I moje osobno mišljenje je da kod tog ja ne odustajem. Što je meni bilo logično, ako je to Hrvatski državni zavod za statistiku, dakle, čak nevezano to što mi upravljamo državom, za 18 godina ćete možda vi, smatram da svaki državni zavod za statistiku bi u principu trebao imati vjerovatno onako prvenstveno nekakve nacionalne interese i već kada daje neke dokumentacije ili podatke da se jednostavno konzultiraju. Dakle, nije to moj napad na njih kao neku neovisnu instituciju, to je recimo onako moj lagani mentalni sukob sa birokratima koji su isti u Hrvatskoj i Europskoj komisiji. Dakle, oni nisu neko naše tijelo koje je presudno za naš odnos s Europskom komisijom, oni su jednostavno, kako da kažem, produžena ruka Eurostata. A moje je pravo da s argumentima koje ću i dalje zastupati i braniti, kažem da nema argumenata, mislim što je ušlo, budimo jasni, dakle to je ušlo u deficit Republike Hrvatske, budimo jasni, po meni, apsolutno to nije trebalo ući u deficit i to je to. Hvala. Komentar Gordana Jandrokovića, izvolite. Mikrofon samo. Hvala lijepo gospodine potpredsjedniče. Pa ja se ne slažem sa onim što je kazao ministar. Smatram da ste zaista ozbiljno ugrozili. Idete kod predsjednice Kolinde možda? Kakav komentar, takva i reakcija sabornice. Da, što da vam? Izvolite, nastavite komentirati odgovor. Smatram da ste svojim napadom na Zavod za statistiku ozbiljno ugrozili i njegovu vjerodostojnost, ali i vjerodostojnost Vlade Republike Hrvatske i svih državnih institucija. Zavod za statistiku, kao što ga vi nazivate, je produžena ruka Eurostata. I sve brojke, sve statistike, sve informacije koje dolaze od
Zavoda za statistiku u Bruxellesu se uzimaju ozbiljno, kao činjenica, kao fakat. Dakle, porukom jednog hrvatskog ministra Zavodu za statistiku da radi šlampavo, da je nekompetentan, dovodite u pitanje rad te institucije i sve informacije i brojke koje stižu u Bruxelles. I napravili ste vrlo ozbiljan gaf koji će dugoročno itekako pobuditi sumnju u rad Zavoda za statistiku, a naravno i dodatno pobuditi sumnju u sve one brojke i manipulacije kojima se služite i ovoga puta. Dakle, što se tiče proračuna, vi i dalje inzistirate na tih 12,5 milijardi eura, čuo sam evo i predsjednika Vlade, kuna, pardon. Svi znamo da se radi o gotovo 18 milijardi kuna. Dakle, išli ste i u Bruxelles zato da biste opravdali to što niste dobro prikazali i vidim ministra financija, nije mu svejedno jer on jedini izgleda u ovoj Vladi ozbiljno shvaća kritike i opasnosti koji su se nadvile nad Hrvatskom. A što se tiče ugovora o koncesiji, niste objavili sve, cjelokupnu dokumentaciju, izravni sporazum nije objavljen, to jako dobro znadete, a u njemu piše ono što je sporno. I zato da biste zaštitili vlastitu vjerodostojnost, vi ste se hvalili da je to najbolji ugovor koji je Hrvatska o koncesiji napravila ikad, onda objavite taj tekst kako bi hrvatski građani procijenili da li je to zaista najbolji ugovor ili je to još jedan veliki vaš neuspjeh kao i monetizacija i željeznička pruga Dugo Selo-Križevci. Hvala vam lijepo.